današnje utječe, dakle, nitko nikada neće imati priliku reći da sam oduška, ali mislim da svake godine održavanjem ove utječe i vašim sudjelovanjem dokazujemo da te koji zapravo zaista nikad nije odustao i da se njegova vizija ne stavila širiti za dobrobit vremena djece koja se odvojila odrasla. Evo, gospodin, imamo vam sve majice. Ovi su vam ženski kraj ove strane, a s druge strane imamo i muške. Slobodno dođite i nabavite sa djelikama svoje većine. Lijepo vas volim da ju obavezno ponesite pod sobom u nedjelju, dakle na Bumbrina na Šrbom. Gospođo, u planu na Luneru, slobodno vam se pridružite.